20 godina bili u jednoj korektnoj suradnji sa gradonačelnikom Penavom, imali zamjenika gradonačelnika, mi imamo 4 vijećnika od 10 u većini u gradskom vijeću i smatramo da nije ljudski od strane gradonačelnika da prilikom donošenja najbitnijeg akta, a to je proračun grada Vukovara, nas uopće nije konzultirao. Znači, uopće 3 tjedna nije bilo nikakve komunikacije i ono što je još bitnije, znači, u jednoj najvećoj gradskoj četvrti uvodi naplatu parkirališta. Mi smo mu više navrata rekli da smo protiv toga, to nećemo podržati, unatoč tome on je to stavio na dnevni red i po tome smo postali jedini grad u Republici Hrvatskoj koji naplaćuje parking u cijelom gradu. To nema ni jedan Zagreb, to nema jedan Split, Osijek i tako dalje. Osim toga, gradonačelnik nam je osobno prije 2 tjedna potvrdio da je sve dogovorio s HDZ-om upravo zbog trgovine i njegove potpore Draganu Primorcu, odnosno Domovinskog pokreta. Dogovorio je sljedeću suradnju s HDZ-om za lokalne izbore gdje će kandidat za gradonačelnika biti iz redova Domovinskog pokreta, kandidat za zamjenika iz redova HDZ-a. Mi u takvoj trgovačkoj priči nećemo biti. 10 godina časno obnašamo dužnost u gradskom vijeću, dio smo vlasti, nećemo biti smokvin list i jučer su svi naši i direktori i sve one osobe koje imamo gradonačelnik dali ostavke i stavili svoj mandat na raspolaganje. I mi smo spremni za lokalne izbore i mi ćemo ih dobiti, sigurno. Ćete imati nekog svog kandidata? Kako? Naravno da ćemo imati svog kandidata, ali to ćemo poslije 18.11. Sad su i dušni dan i svi sveti dan sjećanja na žrtvu Vukovara. Nakon toga ćemo izaći sa svojim kandidatom i uvjeren sam da ćemo dobiti izbore.